Daj, nosi ga negdje. Brzo vatrogasci gdje su? Drži ovo. Hvala Bogu ti. Lupaju je ovdje prikriješno. Sklonim auto, barem. Malo da ga izvuče, malo. Ova mene žene i djecu doma, molim. Ili samo da se malo vrati, auto. Pa da se sklonim. Krovi, pokušavam krovi. Lijevo rame joj je priklješćeno sa krovom.